Nakon prošlogodišnjeg online izdanja, Mediteran Film Festival ponovno je zasjao u punome sjaju. Nakon 22 godine organiziranja jasno je kako je festival nadrastao široki brijeg koji nema razvijenu filmsku infrastrukturu, ali zato ima dušu zbog čega organizatori uspijevaju odraditi vrhunski posao. Kao što vidimo, dosta je tih nekakvih kulturnih manifestacija i ove godine se preskočilo, tako da je očito da su ljudi gladni za kulturnim događajima, a mi smo iskoristili ovu priliku, zapravo ovu neku stanku da malo možda neke stvari redefiniramo. Pandemija je nas je naučila jednoj dobroj stvari da možemo naše filmove prezentirati cijelom svijetu, tako da ove godine idemo i uživo i online. Pripremili smo fantastičan program jer iako se činilo da je svijet stao, dobri filmovi su se snimali. S obzirom da mi gajimo dokumentarni film, ja prije svega mislim tu na dokumentarni film, meni je nekako lakmus papir bio ove godine filmovi koji su nominirani za Oscare. Doista smo imali fantastični 5 filmova, još jedno 15 filmova koji su mogli i ući u nominacije za Oscare i osvojiti ga. Mi smo se odlučili na jedan od tih filmova, ali smo dovukli i razne druge filmove. Recimo, završavamo festival sa filmom Ljubav oko svijeta koji govori o jednom bračnom paru koji je proputovao svijet. Znači, to su opet nekakve simbolične poruke da ne smijemo stati ako je svijet stao i da tog neprijatelja nevidljivog sićušnog moramo pobijediti, pa taman i kulturom. Kroz 8 festivalskih programa na ovogodišnjem izdanju bit će prikazano 45 filmova. I have a documentary, A Way Home. Prvi put sam ovdje i predstavljam svoj prvi autorski film, naziva A Way Home. Govori o posljednje 3 godine života moje majke koja je bolovala od Alzheimera. Ona objašnjava zašto je iz Maroka emigrirala u Belgiju i zašto je baš tu ostala živjeti i školovati svoju djecu. To je intimna, obiteljska, ali i univerzalna priča. Zaista je bilo sjajno raditi na ovome filmu. To je jedno nezaboravno iskustvo. Nadam se da će ljudi htjeti vidjeti ovu priču i ovim ih putem pozivam da otvore svoj um i da uživaju u životnim iskustvima. And what about her life? Pored filmova već 10 godina brine se i o mladima, te je i ovoga puta dio festivala i Međunarodna filmska škola kroz koju srednjoškolci iz nekoliko zemalja uz voditelje i mentore iz SAD-a rade na izradi kratkoga igranoga i dokumentarnog filma. Radionica traje 2 tjedna već, podijeljena je u 2 grupe. Jedna grupa radi dokumentarni kratki film, a druga grupa radi igrani film. Tako da se nadam da ćemo stići i da prikažemo te filmove na zatvaranju. Radionicu uvijek ističemo jer je radimo zaista sa predavačima koji su relevantni. Oni dolaze zapravo iz Hollywooda, završili su na prestižnom kalifornijskom sveučilištu režiju za film i televiziju. I oni već 10 godina surađuju s nama, ali to radimo naravno i sa veleposlanstvom Sjedinjenih Američkih Država u BiH zajedno u suradnji. Tako da je ta radionica ono zbilja nešto veliko. Imamo rezultate, već su nam neki ljudi mladi, odnosno koji su prošli radionicu, pisali se na akademije u regiji, tako da, a inače filmovi s radionice pobjeđuju na festivalima mladi, tako da je to jedna velika priča. 10 dugometražnih dokumentaraca borit će se za glavnu nagradu festivala, dok će jednome od 10 kratkometražnih dokumentarnih filmova stručni žiri dodijeliti nagradu Best Short. Najbolji film birat će i publika kojeg čeka nagrada Audience Award.